pripremam banicu, to sve, čovjek na prozoru. Oj, moja majka, draga, a ja poznato sve, šta ti je? On je onako čovjek, ja sam rekla, hoće i dan danas piva popit, neće se sada alkoholizira to, ali jedinog čovjeka koji poznajem, da samo to kaže, ne, znaš pivu, da se ne navara. Jedinog čovjeka kojeg bi poslala na hađ, to bi bio on. Njega ne interesuje, što si ti uzeo međe, što si ti njemu nešto rekao, što si to. Kod njega nema svađe, pa mi sada imamo i dijete, imam ja, pa što tako, pa ja neću, ove ovce, 27 ovaca ja imam. To on onako u penziju, u penziju on stigu. Komšije, oni da mogu, on radi sa jednim u Paju, ima 200, može taj proj sa 200, on je iz Begov Hana, dole na izlazu Begov Hana, one kuće dobre tu je, on sa tim čovjekom u Paju i gone i ljeti, ne čuva, on samo ode nekad. Sve može biti, taj je komšija godinama hodao po pepelarima, ali ti 20 ne može biti da oni idu u tvoju parcelu. Poneko, nije kod svakog. Pa dobro, čast, poneki mali. Tu je to, znaš. Izdaj nogu skantala natrag. Natrag sam. Deda ti kaže ovo. Znako je, znači je. Imao čovjek mi je... Pa nema vozačke. Traktor, onaj mali. Čovjek mi je radio u rudniku, znaš. Nikad nije jako uzgledio, još se uzgledio, ali ne znam da li postoje ostatak. Razumiš se, možda si vidio kad hodaš, to snimaš, rotocijalni je ga plug sanlio, počeo orati, njemu je ufacilo nogu, vidjela si, to je reka bila, nikad se nije unesvijestio, toliki je bol imao na nozima, to je trajalo, bolam 3 mjeseca fiksatore nosu. I ja sam nedavno, boga mi dobra bila, onaj, Pava krenula sa čovjekom, jer kako sam vidjela, inače nisam mogla dozvoliti da neko ide s traktorom, bilo mi sad sin, bio čovjek. Ja sam njega u stopu pratila i dođem, opet svoj posao obavljam. Žena kaže, nije to moranje, ali moranje radi toga kad se nešto desi. Da je to, mene je to zadesilo. I kad je on je kraj kuće nastradao, a ja sam imala jedno, eto, 3., 4. možda mjesec. Krenula sa njim gore u brda, da sijene malo natovarimo i on slučajno kaže treba mi kao 2 sad neka kuna ramka i usikli smo to, ubacili u traktor, sad trebam ja da se popnem gore na prikolicu, onoga je, ono je zdrobilo se, znaš koliko sam bila ovako damas kruca. Šta je okrenula prikolica, kako šta je? Nije, ja kako sam stala, valjda težinu imala, na tu, to je puklo, ja sam na onaj ozgoža ovu debljinu nanijela, to je bila, vidjela je žena, boga mi, dobro je se to svelo. Ali evo, jesi se oporalo? Pa jesu, dobro je. Svijet pokazat sad, svakako. Ma ne, to, nemoj. Pa ja, znaš sad kad je stariji čovjek, svakog interesuje, kaže čovjek, možda sam od to posiko, znaš, svakakvi je izvijeka bilo, što tu bojat, kada sam ja sa njim hodala. I sad ja ovako stariji čovjek, ja se to ne stidim, to je ovako, tu do pod kolina, kaže onaj. Ja rekli, pokazala sam nekoma, znaš, a što si bolam tu, znaš. I sad rekao, nemoj me ljutit, a taj se čovjek zove onaj. Neću mu javljati. Kaže, nemoj to. Pa to svi su ljudi, evo to je čovjek Rekao, opet mlađi, šta će mi ona, ja sam već žena u godinama, nije, ja se ne stidim, naprimjer, svog karaktera i tako i tako. Znaš šta, kako kaže ona, pojačaj malo. Znaš šta, kako primijetio sam, veoma je, znači, glasna osoba i sad kad je nešto, evo, kao što je lijepo, baš je glasna. Kad je malo za kritike, onda je još glasnija. E, već vidiš, kad je nešto tužno, onda se ne čuje, nešto je. Bila sam, Boga me poslala, ali... pa mi ružan ti gore put. Zato ja kažem, volila bi ja da je to, još tu nas put. Ali ja čovjeku reklim, daj, hajde, pravit ćemo. I prođoše godina u tome. Ali sve predura čovjek živi. Pa ja, jes, i tako. A kako se ti upozna sa čovjekom? Slušaj, kako sam se upoznala. I ti malo pojačan, malo? Preko komšije, bio ovdje hođa Šćerić Aldin. Dobro. Tako, povodom njega sam se upoznala. Sve hoću, neću, ja neću, on hoće i tako da je došao tamo. 3 puta mi samo došao i ja sam došla Pepelare. Ovdje tetku imala, nisam je nikad vidjela. Nisam joj dolazila ovdje. Kad sam ja došla, ona umrla prije mene možda na godinu. Nismo se ni vidjeli, ni čuli. Nisi uspjela je gledati. Jest, i tako. Znači, to je bilo ono po dogovoru. Po dogovoru, je. 3 put mi došao i gotovo. Tako da sam došla Pepelare. Kone je bila, znači, mladalačka ljubav. Ma, znaš šta da vam kažem, evo, neko rekne, kaže, udu se u selo i za komšiju, pa znaš kako je. Znaš kako je. Ne zna se. Ni ona se čorba nije kuhala. Naprimjer, eto, ja sam sad bila 5 minuta, to je... 100 metara možda, ali ni ona čorba se nije kuhala ko što je sad mene matina naučila. Dava što isto selo je? Isto selo, komšija, znači komšija je u mene bio 5 minuta, ne znam, možda i manje. Ja, 2 minuta. A tih 5 minuta razlike, je li bila krađa ili... Ma krađa, ona došao i onaj, kad bi ja to ispričala... Aj, ispričaj, pa nešta ima veze. Ja sam se sa njim, tako je to zavela, ko joj, ti sada, nije meni neko nudio brak, drugi, javno, možda je nudio, ali ja nisam prihvatila. Ne, imam ja. Sad je on meni došao, ja sam se pazila, imala sam jednu kolegicu, jako, malo je bila starija od mene, utrišnje u glavi, je ona udata, Fatima. Tima. Ja i eto uspud da je posalamim. Nas smo se dvije družila i tako, on je malo njoj kao rođak već i bio, ali nije ona nešto možda uticala, ne znam je li njemu sad uticala za mene nešto, nije morala, još sam ja tu ko na dlanu bila. I sad, kad smo mi hodali, malo smo mi hodali, sad on meni nudi bravo, dobro. A mi smo kopali, moj otac je kopao kanal za vodu i sad meni snahi obećao, ako budete dobro radili, kupit će on nama potprste. I onda, ne zna on, nije on bio toliko voljan, znaš što su djeca bila siroča, drasla po sebi, ali dobro je. I oj, ugovorili smo mi, on meni nudi, brak, hoćeš tako, koji dan, taj, sad ja tog dana ne pamtim, subota, nedjelja, nije važno koji je bio. Uf, mi smo završili kanal koji ja, sad trebam u Begov Hani, imam snahu i brata. Oto se ja malo odmoriti, ja sam slomljena, volja doći kao mlada gore, pokaza da si mlada. I ja ti, ej Bože, on meni nije ni rekao sad ko ću ja njemu izaći, da on mene vodi. I Bože dragi, ja tu došla na autobus, došao je on iz noćnje i kaže on meni kao, pa ko ćeš ti? Obećala noćas da će se udati, a ja oda za Begov Hanu. Ma rekao, oda ja u Begov Hanu, neću ja to, mene stid napominja da on meni rekne, ti si mene molila, ne to. Ali ja sam zabrinuta, Bože dragi, šta mi reče, rekao, ja sad, to ne prihvati, kad je on to meni rekao, pa da ja se sredim, pa jo, nije to. I ja sam ti krenula, otišla u autobus, vraćam se, ja 24, bio je njegov kolega, meni govori, noćas je veselje, ali ja znam da je on njegov kolega. Rekao, samo ja se mislim, moću to i nešto, on je već razjavio, ali meni je sumnjiva, nije mi rekao, kad, u koja doba, kako ću ja sad udati za njega? Ja ti dojdem kući, joj Bože dragi, kako ću sakrit suza te. Da mama ne primijeti, ne bi mi ni dao, ne bi mi otac, možda mama ne bi, znaš, ne bi mi otac tu i dao. Ovoj valja kravomost, sve ću ja radit, ali ako kravu pomuzem, šta ću, moram se tuširat, da izvijem. Šta ću odim, ja to odradim, nekako ću ja to odradim, ću ja se udati, sad ja kravu pomuzla i da je besne. Sad nisam ni ja imala u to vrijeme, kod oca. Ovako je bila nekako ostala tamo, to je bilo zato ko jedan špajs. Oj Bože dragi, nema njega. Hvala Bogu nek. A ja sam rekla snahi, možda ću ja se noćas udat. Ko žena miri, po koliko možda? Neću ja to javljati, ništa. Ma rekao, možda ću se ražalostit, pa neću, znaš ko je ona sveta. I ja sam ti bolan. Nema, došla ja, ištale, pada večera, sad su moji tamo u kuhinji, a vama je prepusta i kao u starinske vera, onda ja sjedim, neću da poznaju, ja ću odmah plakati. Puno sam ja žalovita. Ja ti odo, ja se rekao, sredi, pa ako bude, a ja tamo, taj, haj, riječ o špajz, mada je ružno, špajz je za, onaj, pripremam banicu, to sve, čovjek, ja, čovjek na prozoru, oj, moja majka, a ja poznata sve, šta ti je? Založio kuj, ne znam ja šta je, moja mi kupa, a on je sad došao, znaš da meni rekli, uko ja ću ja dobar izaći, jer je njemu bilo da ja radim. Jej, sad, ja sam njeo i to, hajde, dodušeno sve ti, ja ti to za kupoljake hoću, udio sa kucuri. I ja govorim, rekao, sejo, sajde iz prozora. On je liste uzeo. Sašo, on, ja sam vidio, sad ti... Sjeo na ljestama, jel? Ja, sjeo, izašao sada. A čutio, znaš, on je imao promjer kroz veradu da vidi mene šta ja radim, a moji su tamo u kuhinji, one stari. Uj, kada ja pogledam, gotova, ja sam stala. Stašo on i ja sam tu tako se sjedila, izašla kraj šporeta, ja sjedim da se meni suši košica, ali meni zlo idašla. Doće čovjek, noće splatit mome babi kanal što sam je platila, ostaće meni pare. I ja tu verandu, bilo je to jedno za sad, valjda sam znala da sam je im ukrovo i sušit kosu. Zovno on mene, zifo je omislio ojca. On mene uze za ruku, hajmo, nikog drugog nema. I ja zatvori špajz, onu verandu, vrata, a izošao je u mene brat, on je meni to naknadno rekao Isa, kaže, ma ja sam nešto primijetio. Znaš, primijetio, voda neće, sumnjivo mu bilo. Sumnjivo. Onaj... Da otvori vrata, sve ovako stega, ono, šteku, da se mene izmaknu, to ako izode, mene nema ići. Kad onaj, a ono, u mene brat viče, ma hajde, ako ćeš se udat, nek te vode i ciganje, nije me brigo. Tako smo mi krenuli, ova se moja kolegica sa mnom odružila, došla i mi, ja bi odmah plakala. Eto, i pazila se zajedno, bila, išla u školu sad sa tom zarfom i sve. I tako, to došlo, od sa ovom zumrom, meni nam pade zarf. Vas bulio njim sejera jestav. Ja, jela, šta more biti ovdje. Sejako mata. Ja ne lijepo ti što zduš. Super. Neka smo te zvali. Kaj, šta ćemo? Nešto ćemo pričati, imao lijelo pričalica. Niste pokali se duši. Lijepo. Bilo i problema, bilo i svega, i suza, ali ne bi svoju djecu dala da se rastavi. Nema sile. Prihvatila svoju djecu, svoj posao. Očin sam stekla svoju djecu, curicu i sina, ma ne bi želila da i meni rekne dijete. Mama, ne znam, kaže... Pa baš si to morala isprikati. Kaže, mama, ne znam kako si sa babom život proživjela, vidi sina. Ali sad kad ti njega pogledaš, sve ovo selo, više će njega kao on je taj, a ja sam zafrikana. ali kako za koga znaš. Žene, hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama, Kastanarsko, ja. Hvala vam. Kastanarsko osjeti. Kako kažu svijema koliko vas ima. Hvala. Hvala i tebi što ste njima došli. Došao da nas podrži, da i mi tebe podrži. I to govorite sad za putove. Sad govorite za putove. Evo ja sam se nabrojala. Pa nemamo mi šta govoriti, nek nam se uradi bar taj put. Sramota je u ovom vremenu. Da živimo, Boga mi. Snimili smo. Nebitno ko je vlast. Prelijepa priroda, prelijep prilaza, nažalost. Pa ćete me udjeti da idete tu. A kak sam saznala, znači problem je što je to dvije opštine. Ma je svašta problem, išao je asfalt i kuda treba i kuda ne treba, ali nije to tu. Ali evo ja da bi došao u Pepelare, ja moram u Žepče. Pa evo. Ti, sam ne mogu biti. Ne, Begov Hana. Ja, od osnovu. Ja, Pepelari su Uzenci, a put je kroz Žepče. Ali nebitno, da se vlast... Vidiš u mene sad od kuće, Boga mi onaj, ima jedno, ne znam fihra koliko ono u mene ima. Kilometraže. Pa možda 800 metara. Ja. Boga mi šta smo para izdavali, to je jedna kođa stazica bila. Ja sam imala zaobilazni put, a najviše sam da mi može komšija doći. I mi smo platili mašinu i auto, sinu i dolazi za... Ali šta je se asfalta dalo? Znači, s kime si bližnji može dobiti asfalt i sve, a onaj s kime nisi. Ko je bliže vratiti? Ja, i šta ću ja tu sad protekstovati asfalt? Svi su glavniji prošli nek mi. Gore koliko je u nas prošlo asfalta, kroz tuđe i njive, mi ne bi sutra imali prava tu dan na nić. Ali predsjednik je to učinio, ljudi su letali kod njega, ja neću nikog leta davat janja da meni asfalt, što će mi janja, znači kupim sebi, prodam janje, pravim put i eto. I sad tim putem mi ne bi mogli proći, znači koliko je gore bilo od toga puta. Ali možda i do kilometra. On jest ide za onaj planinarski dom, ima u nas dobar planinarski dom, jest to sve, ali Boga mi... Ali glavno ti je da ti je put do sela prohodan, jedan, a ovo ostalo i nebitno. Ovo je nebitno da je ovo... Šta je sa asfalta dao? A onaj asfalt nije morao ni biti gore, ali eto. Ljudi su hodali i dobili se. Moj čovjek nije htio biti ponizan tome i neću ni da bude ponizan. Kad mogu, da sam kamen po kamen stavljala 20 godina možda. Ma ima tu kako sam došla. Tuj, ovdje, a drugo što sam gore bio. Da sam kamen, evo iz sela kad krenem, mogla sam ga narediti. Kaldrmu napravila sam. A mogla sam i s parama. Šta sam htjela uraditi, uvijek sam držala hajvan, eto. Da slikam ovo. E, a prije što slika, dođi ti slikaj slobodno. Ja moram domaćicu pitati ovdje ko je kriv za ovu halu, za ovaj crno-bijeli hljeb. Pa eto, ja sam, doduše, imam prakse u tome. Prakse i životne? Ma ja, to dosta puta sam i kravila i... Uspijala, eto, da duši. Že, ona mi nismo tijeli nešto, ona kao ja ću sam. Ja, eto. Svaka čast. A jedna je od mlađih, je li, u vašem društvu? I ova je to. I ova je moja. U godinu. Dobro, ne mislim... Mlađa sam ja, ona je 77, ja 79. Škola, je li od roditelja, je li od... Pa joj, mlada sam ja. Majka, svekrva, kako kažu, kona, nena. Pa eto, trenutno sam sama, a svekrva je halu isto dobro pravila i ovdje sam toliko kupila. A ovo, crno-bijeli hljeb? A hljeb sam ja, eto, nisam ni od kog pokupila to, tako, pravila sam dosta puta. Draga, figra svaka ti čast. Kad su iftari, gosti. Mi smo stvarno ponosni s tobom za ovaj hljeb, za sve što si nam priručila danas. I ovaj doček, i ovaj ručak, i ovo lijepo, veselo društvo, i baš da si nam zdrava i živa. Da ti Allah svako je dobro podali. I kako je ovdje Safija ostat mrša u Bosni? No ne možeš ti se zbraniti s ovim. Kako? Pa vidite, sad sam studebljala, suknadala. Lajka se pije one sirupe, Safija ustane sirup, popije i ode ona leškavit, a nama je štale, krave mus. Valja pomus kravu, ne možeš na onom sirupu. Zato ovdje moraš kalorija unijeti više. Ne, zato treba, znači ja i čovjek živimo dole. 3 obroka danas. Minimalno. Znači mi moramo ako, još to nije neki posao jaki. Evo je sarma, paprika. Sogan doma. Vidiš se. Lukovice negdje. Nama bi još više oni sirupi pročistili kanali, ne bi mogli nas spremati. Koliko hljeba treba se i tebi? Pa možda. Evo i prebranac domaći. Ajde svaka. Pa mi smo mogli snimiti ovdje jednu emisiju za sofre. Znači pa da imamo za Ramazane. Dok dođe. Jeste. E hvala Bogu. Ovo je s obrazom. Kako kažu. Ovo je s obrazom. I da svaka dičač vihra. Mašala. Ali nije ona završila, čini mi se. Još ovako, to je isto kisela pića, tradicionalna. E tu ćeš me morat nešto upoznat više s tim. Šta znači kisela? To je dobra pića. Pa eto, pravi se od s kiselim mlijekom, jaja, pecivo, eto to se zamijesi tijesto. Nazvije se juhka domaća i to se ono pravi razrez. Ja nisam taj naziv čuo, jel ima neki još drugi naziv za ovu pitu? Mi kod nas je kukuruzna pita. Ali nije to baš... Čekaj, nije to presnac? Nije. Nije presnac. Nije presnac, jel? Nije. Dobro. Ali je onako ukusna je pita. Dobro, dobro, ne sumnjam. Moraš imat pavlake. Vidiš, to je domaća pavlaka. Ja, moraš tu imat eto tako. Volila bi da objavite to i radi svoje čerke u Njemačkoj što je suza i suza sam sa njom prolila. A zove se? Irma moja. Eto Irma. Pozdrav. A i svom sine, da mi se ne bi naljutio. Joj, pa ne znam, i njega volim što mi je tu neki države. Za njega bi živa dala. E, svako bi za svog draga zemlja. Ma neke bona pihra kad vidim danas mlade kako odlučivaju od roditelja, sina. A on kaže, moja je najzadnja mama da ja s tobom ne pričam. Spalamo, idi čuo. A što se tiče da ovdam idi, sretan put, šta mu mogu pomogla bi mu. Koji nama je ovdje sretan put? Ne. Sad ovdje mu pošli. Pa sretan još to. Biće ovako bukla. Amin. Hvala. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U 2 klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.